agencije Fitch, koja je druga od dvije, druga od tri bonitetne agencije svjetske, koja je u samo proteklih nekoliko tjedana dala Hrvatskoj potvrdu najvišeg investicijskog rejtinga kojeg imamo, dakle BBB+, i pritom promijenila izglede iz stabilnih u pozitivne, čime smo i po ovoj agenciji na domak te zadnje stepenice nakon koje slijedi slovo A. A kad imate slovo A na kreditnom rejtingu zemlje, onda ste zaista među onima koji su najbolji, najuređeniji, najstabilniji, najpredvidljiviji i gdje postoji gospodarski rast. Ono što veseli u izvješću Fitcha je njihov osvrt na stabilnost, političku stabilnost, stabilnost institucija, činjenicu da smo ostvarili kontinuiran gospodarski rast u proteklih niz kvartala, da smo od zadnjeg kvartala 2019. ostvarili stvaran rast BDP-a od 13%, da je njihova procjena rasta BDP-a ove godine 2,7%, da i oni vide kako Hrvatska agilno koristi sredstva koje su na raspolaganju iz instrumenta EU iduće generacije, provodeći svoj nacionalni plan oporavka i otpornosti. I ovo izvješće, kao i ono od Standard & Poor's-a prije nekoliko tjedana, ohrabruje, potvrđuje da smo na pravom putu i po meni, kao što nam je u proteklim godinama, kada smo iz kreditnog rejtinga, koji je bio 2 stupnja ispod investicijskoga, odgovornom politikom upravljanja javnih financija, a to je bilo izlazak iz procedure prekomjernog proračunskog deficita, izlazak iz procedure prekomjernih makroekonomskih neravnoteža, ulazak u europski tečajni mehanizam 2, a potom i svi kriteriji za ulazak u europodručje. Sada ćemo u ovoj fazi, u iduće 2 godine, vidjeti koliko će nam pomoći reforme koje ćemo raditi u završnoj fazi pristupanja OECD-u, dakle zadnjoj velikoj ekonomskoj organizaciji koju Hrvatska i može svojom veličinom pristupiti, i na taj način unaprijediti još dodatno i u pogledu institucije, u pogledu politika, ono što će Hrvatsku kvalificirati da se priključi organizaciji u kojoj je 38 ekonomski najsnažnijih država svijeta. Želio bih iskoristiti ovu prigodu, jer puno medija nije bilo jučer u Granadi, u Španjolskoj, da kažem još nekoliko riječi i o sastancima